I pozdrav moji youtuberi, evo nas u novoj epizodi Egi Drifta. Nastavljamo sa serijalom farbanja. Od prošlog videa mi je ostalo još obojat vrata, suvozačeva i gepek moram s unutarnje strane ofarbat i moram ga iza izrezat. Vidjet ću kakve ću otvore napraviti jer hladnjak mi ide ovdje iza, tako da imam bolje hlađenje. Ne znam, vidjet ću, hoću skidat šajbu ili ću za sad ostaviti. Jer kad ovdje bokom lupiš u gume, ovaj zadnji bok se toliko pomjeri da lupi ovdje u šajbu i samo se šajba rasprsne. Stavit ću vam baš video kako to izgleda ako nađem. Onda idemo skidat ove sve lajsne, vjerojatno ću prozore skidat. Trebamo preći kompletan auto, pripremiti za farbanje u komori. Preću ga sa 1000 šmirglom, izmatirat sve. Kao što sam već spomenuo, neće ići filler dolje, nego ide bijela baza, to je bijela boja kao baza i onda će ići naša boja. I trebam još ove blatobrane trebamo očistiti sa wire wheelom, namazati antikorozinom i ovdje zatvoriti ove rupice sa diht masom, odnosno brtvilo ljepilo ću koristiti. Vrata sam odlučio skinuti jer ću ih lakše ofarbati. Ovaj ovdje dio je baš zeznut za farbanje. Ovaj ovdje unutarnji dio vrata će ići u istu boju kao i vanjska strana, dok ćemo ovaj ovdje dio kompletan ofarbati u unutrašnjost, odnosno sivu boju. Tako da ništa, idemo skinuti vrata. Vrata skidamo na ovdje dva šarafa. I također imate dolje dva šarafa i morate skinuti ovaj graničnik. Ovdje ima jedan šaraf. E11 vam je u pitanju. I ovi gore su vam 13. Evo vrata skinuta, unutrašnju sam farbu da sam nalijepio traku ovdje, tako da mi ova vanjska strana ostane neobojana. Isto ćemo sad napraviti samo kontra kad budemo farbali vanjštinu. S ove strane ćemo na ovaj rubnjak staviti krep traku i onda će ovo sve ovdje biti u istoj boji kao vanjština auta. Sad moramo zaštititi sve što ne želimo ofarbati. Staklo, ovaj donji dio ćemo oblijepiti trakom. Imamo ovdje neku gumu koja je dihtala s onim oplatama i nemam pojma kako da to skinem. Tako da mislim da ću farbati preko toga. I unutrašnjost neću baš moći najbolje ofarbati, a koliko bude mogu toliko ću ofarbati. Možda ću nekad i u budućnosti ovdje staviti plastiku da ne bude ovako rupa, tako da se to neće ni vidjeti. Ali probat ćemo ofarbati što više možemo. Idemo preći sve sa Scotch-Brightom, matirati ovu staru boju da se ljepše uhvati nova i farbanje. Evo, zaštitili jesmo, sad idemo preći sa antisilikonom, zamiješati boju i farbanje. Opet klasika, dakle imamo razređivač, posudu za miješanje, boju i učvršćivač, boja 4:1.
Sve već znate, znam da sam dosadan, ali ima novih ljudi na kanalu pa da pokažemo i njima. Nađemo si odgovarajuću skalu, 4:1. Želimo pun pištolj, idemo do šestice. Učvršćivač do sljedeće šestice. I 10% razređivača. I sad sve dobro izmiješamo. Sipamo u pištolj. I rokamo. Da. Sad dok se ovo suši idemo ocrtati zadnji gepek pa ćemo izrezati rupe i njega farbati. Sad idemo skinuti nosač ove tablice, ovu lajsnu, odnosno osvjetljenje tablice i ovako ćemo izrezati 3 rupe, mislim da ću izrezati. Vidjet ću hoću rezati ovaj gornji dio ili će mi ovo biti dovoljno. Zasad ću samo ovo maznut pa ću onda vidjeti kasnije. U biti idem sad krep trakom oblijepiti pa ćemo vidjeti kakav mokap možemo napraviti i na osnovu njega izrezati gepek. Ovdje imate 4 torksa koja vam drže tu lajsnu. Evo ovako nešto planiram izrezat. Ovdje ću napraviti lijepo zaoblje, neće biti tako oštri rubovi. I ovdje. Dvoumio sam se ovdje, hoću jednu traku ili dvije ostaviti, ali mislim da će biti dvije bolje držati. Samo ne znam, ovdje imam rupu od ovog nosača i sad ne znam da li će ovdje išta držati. A svakako mi je ljepše kad ima dvije, kad je ovako dupla traka nego kad je jedna, jer ova rupa onda neće biti prevelika. Tako da ću ovako ostaviti za sad. Evo prvo sam izbušio ove rubove koje sam mogao, naravno ovaj ne mogu recimo, ovaj vanjski ne mogu. To ću lagano sa flexom. A ove koje sam mogao sam izbušio sa ovom krunom. To nisam snimao, neću vam snimati ni rezanje zato što mi špena leti u mikrofon i u kameru. Pa moram čistiti 5 dana, tako da to nećemo snimati. Evo ga, izrezali smo. Ovako to izgleda. Ovdje ćemo stavljati keder, tako da ovaj rub neće biti oštar. I popravit ću malo liniju, ako sam ja to malo grbavo izrezao, kao recimo ovdje. Uglavnom, da. Morao sam maznuti, ovdje je bio dupli lim. Evo ih ovdje. Morao sam i njega izrezati da možemo dobiti rupe ovdje. Nisam htio skidati ovaj dupli lim jer mislim da bi mi se onda baš
klatio ovaj gepek, odnosno zadnje vrata, tako da sam njega ostavio čisto da to bude ipak malo tvrđe ovdje. Mogu sam ga skinuti, ali neću uštediti ne znam koliko na težini, tako da mi to nije baš nešto prebitno. A paziti što je časno stavila sebi spoiler, gledajte ovo, 2 matice lijepo i 17 podloški. Ali ona ima spoiler, pa ti vidi. S obje strane je tako. Izgleda nije čula za flex, pa si ovako zbuđila to. Idemo skinuti zadnja vrata. Ovdje imate 2 torksa s druge strane, pa ćemo ih ofarbati isto kao i vrata. Mislim da se ona već malo osušila. Da. Mislim nije full suho, ali ne lijepi se na dodir, tako da. Ovo mi je Torx 30. Ajde, ne mogu razbiti šajbu sad s gepekom. Idemo sad odrezati ove viškove na blatobranima s jedne i s druge strane, proći firewheelom, namazati antikorozijni i staviti brčilo ljepilo. I evo vam jedan chips and tricks, uzmete krumpir i razmažete ovaj silikon zato što se na krumpir on je skroz luzav i neće vam se nikad lijepiti. I sad samo prođemo s krumpirom. Kao što možete vidjeti ništa ne ostaje, a lijepo ga možeš formirati.
Kad se osuši, vama ću ovdje baciti boje čisto da mi ne hrđa dalje. A sad idemo prebrusiti cijeli auto sa 1000. Evo ga YouTuberi ošmirglano, ostalo mi još rubove ovako proći, to ne mogu sa mašinom, to ću ručno. I ovaj tu dio mi je ostao, njega također ne mogu mašinom, tako da ću ga ručno preći. I spremni smo za farbanje, mislim da imam neki 15-20 minuta sad već snimljeno, tako da ću stati sa snimanjem. Neki od vas mi se žale da su predugi videi i da nemaju koncentracije gledati toliko dugo. Tako da evo, potrudit ćemo se snimati 15-20 minuta. U sljedećoj epizodi idemo farbat auto, vozimo ga kod majstora, moram još vidjeti kad je slobodna komora i majstor naravno. Pa idemo zaštititi auto i ofarbat ga, tako da vidimo se do sljedeće epizode.